stranka doznati s time što je postavio pitanje županu, da župan provjeri, župan nema alata da provjeri osoba s prebivalištima, date neku točku, pa da se izgleda... Niste potpuno u pravu, dakle, po sadašnjem sustavu lokalne samouprave u Republici Hrvatskoj postoji jedan godišnji test na kojem se utvrđuje postoji li većina ili ne. To je izglasavanje proračuna. Taj test je prošao, međutim to što je proračun skupio većinu ne znači da je formalna većina nužna i postoji. Mi imamo u Hrvatskoj na lokalnoj razini predsjednički sustav, bez obzira što smo parlamentarna demokracija na nacionalnom nivou. Taj predsjednički sustav znači da je upravo gradonačelnik, načelnik ili u ovom slučaju župan, taj koji bi se trebao potruditi da osigura da u predstavničkom tijelu postoji određeni krug ljudi koji će podržavati odluke koje on predloži. I to je zadaća župana. Župan mora razgovarati sa svim predstavnicima političkih opcija u županijskoj skupštini i probati naći da li ta većina postoji. I ako ta većina postoji, onda ona mora ipak malo ozbiljnije funkcionirati, a ne da svako iz svojih politikantskih razloga, kad mu se, da ne kažem šta, prije sjednice županijske skupštine ide provocirati i onemogućava funkcioniranje određenog tijela. Županijska skupština, koliko god se to nekome činilo bez veze ili ne, donosi čitav niz odluka koje su potrebne za funkcioniranje između ostalog i ustanova na svojem području. Ako je županija osnivač škola, svih srednjih i određenog kruga nižih, osnovnih, onda te škole moraju znati da netko stoji iza njih koji će u krajnjoj liniji napraviti potrebnu promjenu statuta da ona može funkcionirati ili imenovati predstavnika osnivača tamo gdje to nije direktna zadaća župana. Dakle, zadaća je župana i SDP tu čvrsto stoji na tome da to moramo napraviti, da vidimo da li ovo može funkcionirati ili ne. A ako ne može funkcionirati, onda naravno da su izbori rješenje. Jer mi, kao odgovorna politička stranka, ne možemo dopustiti da cijela jedna županija bude taoc nečije neodgovorne politike. Ali kada govorimo o utjerivačima dugova, dakle, još dva tjedna smo kolegica Benčić i ja to najavili, to je zajednički prijedlog naših dvaju klubova, izmjenama zakona o kreditnim institucijama. Ali to je prvi korak. Ima tu još jako puno posla, jedna čeka primjena direktive koja se tiče samog rada agencije. Oni su u Hrvatskoj potpuno neregulirani.